Ovaj lijepi sunčani dan smo počeli pogled na Ramsko jezero. Trenutno se nalazimo na vidiku u naselju Zahum. Ovdje ćemo doručkovati, a potom ćemo krenuti na vrh Idovac. Put do ovog vidikovca je uređen, može se malim osobnim vozilom doći. Vidimo se gore. Ne trču ja za tom budalom. Kada mi pogleda lijevo. Svježi ovdje, a? Evo nas konačno na vrhu Idovac, koji je visok 1956 metara, znači 4 metra niži od Vite. Put je nezahtjevan, ni kondicionalno, ni tehnički, a zato pogled je prelijep. Završili smo našu posjetu vrhu Idovac. Ovdje je poprilično hladno, tako da nemojte zaboraviti dobro obući ako budete dolazili. Sad nećemo istim putem, nego ćemo pravo niz ovu padinu. Malo ćemo i to snimiti, mislim da će biti ljepše nego da idemo samo putem. I to je to. Mi se vidimo dalje kod auta. Pola je 6 i evo stigli smo do auta, već je pao mrak. Uspjeli smo snimiti malo zalazak sunca, bilo je pravo lijepo, nije bilo naporno. Ovo je bilo Ramsko jezero i vrh Idovac, a mi se vidimo sljedeći put.